Pozdrav svima, evo nas na jednom zanimljivom mjestu, nalazimo se u klubu za obaranje ruku Tigar u Križevcima, ja sam dobro rekao. S nama su gospodin Dražen i Lucija. Gospodin Dražen, recite malo više o klubu, koliko članova ima i zapravo kaj se ovdje događa? Pa, klub ima 26 članova, ovdje treniramo već 14 godina. I spremamo se sad sljedeće natjecanje koje nam je 29.6. u Slovačkoj. Imate puno već medalja, osvojenih mjesta, Lucija je najmlađa članica. Kako sve izgleda, trenizi su naporni, kako funkcionira? Lucija je naša buduća nada, imamo plan s njom tamo za 4 godine osvojiti Evropsko prvenstvo, nadamo se da ćemo uspjeti u tome. Svi radimo, cijela ekipa, znači svi članovi rade upravo na njoj, da ju motiviramo, da ju istreniramo i to je mislim nje tiče. Odlično, evo, ja ću sada praviti vjerojatno najgoru odluku u životu, pustit ću da me Lucija pobjedi, to jest neću pustiti, nego ću pustiti to da se to snimi. Recite mi kako funkcionira ovoga, znači dok se kreće u borbu, kako to funkcionira? Znači se moraju staviti gore, centar mora biti, to će sudac odlučiti u centru, ovi zglobovi se moraju vidjeti, rame mora biti unutra, ovaj zglob se drži bez ovaj pin i sudac veli go. Kad sudac veli go, članak koji padne, znači bez obzira je ovaj dio ili ovaj dio ispod ove visine, potla izgubljena. Ako se podigne lakat za vreme borbe, to je faul, dva faula su izgubljena. Lucija, mislim da je sve jasno. Dajmo da sudac kaže. Ruka se mora gledati ovo. Aha, ruka se mora gledati. Ready, go! Opa! Stop, pobjeda! Hvala i više ne radimo ovo, pozdravim.